utrke, evo danas odluče, od prvog dana smo napadali žutu majicu, sad čekamo da dođe Tomislav Zančulović i Đurasek, cilj, Kristijan, i da vidimo borbu između njih dvojice i Rusa. Znači, danas će se odlučiti u ukupnom pobjedniku. Praktički nije upitno ko će s četvrtog mjesta, teško da će neko preći u vodeću trojku, tako da... Ok, staza je bila 30 km, ali dosta je vjetra bilo. Danas je vjetar u leđa bio, tako da velika brzina je bila, preko 50 je prosjek, tako da vidjet ćemo šta će biti. Jesi ćeš pomaknuti se šta naprijed, šta misliš? Pa, mislim da će se pomaknuti, ali to nije toliko bitno koliko je bitno da pobjedimo utrku. Znači, danas se odlučuje u sekundama. Ok, puno hvala, bog sretno. Hvala. Vidimo se, gdje vam je auto, dolazi?